Kada spomenemo anomaliju, ja osobno, a vjerujem i većina vas, pomisli na nešto stvarno misteriozno i nezamislivo, pa čak i nemoguće. U ovom videu ću vam pokazati da su anomalije itekako moguće. Danas pričamo o misteriju nazvanom UVB76, jezivi radio šum koji postoji već 40 godina. Što je najbolje od svega, nitko ne posjeduje ovu radiofrekvenciju. Obavezno ostani uz video i saznaj što se zapravo krije iza ove jezive radiostanice. UVB75 naziv je radiostanice koja emitira šum na frekvenciji od 4625 kHz. Šum se kroz godine mijenjao, a danas se u jednoj minuti emitira 25 šumova koji traju po 1 sekundu. Stanica emitira pomoću AM signala s potisnutim donjim bočnim pojasom USB modulacija, ali se također koristio i puni dvostrani AM A3E. Signal se sastoji od zujanja koje traje 1,2 sekunde, pauze od 1 do 1,3 sekunde i ponavljanja 21 do 34 puta u minuti. Do studenog 2010. godine zvučni signali trajali su otprilike 0,8 sekundi. Minutu prije sata, ponavljajući ton, prethodno je zamijenjen neprekidnim izmjeničnim tonom, koji je trajao 1 minutu dok se kratko ponavljanje nije oglasilo. Iako se to prestalo javljati u lipnju 2010. Zvučni signal očito je emitiran od najmanje 1973. godine, kao ponavljajući dvodnevni pip, mijenjajući se u zujalicu početkom 1990. Kratko se promijenio u viši ton duljeg trajanja, približno 20 tonova u minuti, 16. siječnja 2003. godine, ali se od tada vratio na prethodni uzorak tonova. Ruski radioamateri, ali i slušatelji još su 70-ih primijetili neobičan šum na toj frekvenciji. Isprva su mislili da se radi o lošem signalu, pa su prebacivali na druge frekvencije. No kako to uvijek biva, bilo je i onih koji su bili uvjereni da u šumu čuju i nešto više. 40 godina kasnije, sigurno je da su bili u pravu. Šum je i dalje tu, s povremenim gašenjima koja traju po nekoliko tjedana ili mjeseci. Teorija je bezbroj, a nitko ne zna koja je svrha tog signala. Ponekad se šum utiša, a u eteru se čuje glas koji izgovara nešto poput kodirane poruke. U siječnju 2013. godine rekao je naredba 135 pokrenuta. Poruka koju je izgovorio 16 godina ranije mnogo je čudnija. Sada ću vam na ekran staviti točno kako je poruka glasila, tako da ne bi možda bilo zabune ili da ja nešto krivo pročitam. UVB76 180 08 Bromal 74 27 99 14 Boris, Roman, Olga, Mikael, Ana, Larisa 7 4 2 7 9 9 1 4. To je rekao 1997. godine. Nakon pada Berlinskog zida pojačala se aktivnost na toj frekvenciji, a poruke se sve češće čuju nakon prijelaza u 21. stoljeće. Posljednjih 5 godina moglo se čuti nerazgovjetan ženski glas, upit poslan Morsovim kodom i brojanje do 9 te dijelovi Labuđeg jezera. Nitko sa sigurnošću ne može zapravo reći koja je u stvari namjena ove stanice. Za sada postoji nekoliko teorija, od kojih su 3 najpoznatije. Prva kaže da se radi o samo još jednoj takozvanoj brojčanoj radiostanici, odnosno number station. Ovakvih radiostanica ima više i uglavnom se koriste za špijunsku komunikaciju. Poznato je da izraelska agencija Mossad koristi svoju radiostanicu kao i njemačka BND. Druga teorija kaže da stanica ima veze sa meteorološkim istraživanjem.
što je nama iskreno malo teško za povjerovati. I treća teorija kaže da stanica ima vojnu svrhu u ruskoj vojsci ili da je povezana sa sistemom Duga 3. Ova je teorija već za razmatranje. Ova radijska postaja sada ima veliki broj vjernih slušatelja, a u njemu se raspravlja na forumima i blogovima. Neki su i locirali postaju u zabačenom ruskom gradu Povarovo, 19 km od Moskve. Kada je otišao tamo, student i radioamater Egor Esvev naišao je samo na napuštenu i oronulu rusku vojnu bazu. Bilo je jezivo poput svake napuštene zgrade, čudni ljudi i čudni prizori. U jednom je trenutku pored mene prošao čovjek na biciklu i odjednom skrenuo s cesta u polje, u smjeru u kojem nema ničega miljama. Vidio je i ženu u 40-ima koja je gurala kolica. Pomislio sam da živi u blizini, no onda sam vidio da su kolica prazna. Tko gura prazna kolica kroz napuštenu vojnu bazu? Zapitao se. Baza je uništena. Dio je uništila vojska, a dio zub vremena. Našli smo gomilu predmeta i dokumenata iz kojih se može iščitati da je baza služila za internu vojnu komunikaciju, otkrio je. Neki kažu da se preko stanice odvija interna komunikacija ruske vojske, no ima i onih sa suludim idejama. Neki tvrde da bi prekid šuma značio početak nuklearnog napada na neku zapadnu zemlju. Neki tvrde da je riječ o kontrolnoj stanici nuklearke u Černobilu ili da njome Rusija upravlja i kontrolira umove milijunama ljudi diljem svijeta. Rekao je Eri Boender, radijski entuzijast iz Nizozemske, koji je uvjeren da su sve to gluposti. Neslaganja postoje oko izvora šuma. Je li u pitanju nekakav aparat čiji zvuk hvata mikrofon ili u pitanju elektronski signal? Ipak, poznato je da se misteriozne poruke izgovaraju uživo i nisu unaprijed snimljene. Naime, osoba koju čita ponekad izgovori i riječ zboj, odnosno greška, te poruku počinje čitati iz početka. No bez obzira na sve tehnikalije, navjena UVB-76 ostaje i dalje misterij. Nitko ne zna točan izvor šuma ili pak značenje poruka koje svaki nekoliko mjeseci čita hladni službeni glas. Jedino što je potpuno sigurno je činjenica da se već 40 godina netko približava mikrofonu na tajnoj lokaciji i jezivim glasom čita poruke koje uvijek završavaju sa UVB-76. Jedna od posljednjih poruka pročitana je manje od 24 sata prije nego će stanovnici Krima na referendumu glasati za pripojenje Rusiji. A ta poruka je glasila ovako: Terakota, naravno islovkano, Mikhail, Dimitri, Zenja, Boris, Mikhail, Dimitri, Zenja, Boris, 81, 26, Terakota. Kada je šum prestao 1. rujna, odnosno 1.9.2010. godine, mnogi su mislili da je nastupio kraj svijeta. Zastaćemo ovdje na trenutak i odati počasnu minutu šutnje ljudskoj gluposti. No naravno nije se dogodio nikakav nuklearni napad ni dolazak NLO-a. Stanica je premještena na drugu lokaciju, pa se sad navodno nalazi izvan Sankt Petersburga, objasnio je. Uvjeren je da UVB-76 koristi ruska vojska, a stanica je premještena zbog reorganizacije vojnih snaga. Do sada nije utvrđen ni izvor šuma, nije li riječ o aparatu čiji zvuk hvata mikrofon ili je riječ o elektronskom signalu. Poznato je da se poruke izgovaraju i nisu unaprijed snimljene, jer osoba koja izgovara ponekad kaže spoj, što smo već rekli, što znači pogreška, i počinje čitati iz početka. Također u eteru se dosad moglo čuti udaljeni glas, kao da netko u prostoriji priča nešto sa strane, što bi značilo da je mikrofon uvijek live, odnosno uvijek upaljen. Zaista ovo možemo nazvati pravom misterijom. A što vi kažete? Svoj komentar na ovu temu i utiske slobodno ostavite ispod videa. Također, ako vam se svidio ovaj video i ova misterija, možete ostaviti like kao i subscribe. A do sljedeće misterije, odnosno anomalije, hvala vam na pažnji. Vidimo se uskoro.